Gradonačelnik Franković obišao je novo uređenu spojnu cestu za Bosanku. Ovaj projekt mnogim mještanima će olakšati svakodnevnicu. Od početka svibnja parking je u gradu skuplji. Građani će veće iznose plaćati do kraja sezone. Kati Baki, dom Marina Držića, dodijelio je priznanje za ostvarenja u istraživanju i promicanju lika i dijela Marina Držića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. Gradonačelnik Mato Franković obišao je sa suradnicima novu uređenu spojnu prometnicu za Bosanku. Posebno je zahvalio predsjedniku mjesnog odbora Bosanka Veliboru Puzoviću, koji je, kako kaže Franković, komunicirao s gosparom Božidarom Ivanovićem, koji je donirao jedan dio zemljišta u svom vlasništvu. Tako se, dodaje, omogućilo da stanovnici mogu puno lakše i kvalitetnije doći do svojih obiteljskih kuća. Problemi na skretanju za Bosanku mnogima su dobro poznati. Novouređeni dvotračni put kojeg je danas obišao gradonačelnik Mato Franković mnogima će olakšati svakodnevnicu te uvelike pojednostavniti dolazak do domova. Prije svega bih se želio zahvaliti predsjedniku mjesnog odbora Bosanka, doktoru Veliboru Puzoviću, zahvaljujući čijem angažmanu zapravo danas svjedočimo puno boljoj i kvalitetnijoj cesti prema mjestu Bosanka. Naime, upravo je on u komunikaciji sa gosparom Božidarom Ivanovićem, kojim se također ovim putem zahvaljujem, iskomunicirao da gospar Ivanović donira jedan dio svog zemljišta, odnosno zemljišta u svom vlasništvu, kako bi se omogućilo da stanovnici Bosanke puno lakše i kvalitetnije mogu doći do svojih obiteljskih kuća. I u konačnici danas imamo cestu koja je u većini, dakle, nekih 640 metara stavljena kao dvotračna cesta. Vidjeli ste sami koliko je auta prošlo u trenutku dok smo ovdje. Dakle, jako veliki broj, međutim nije bilo zastoja, tako da je ovo vrlo bitna stvar za mještane Bosanke. I imamo sada jednu lijepu cestu. Tu imamo možda dva suženja, međutim radi se i dalje na nekakvim imovinsko-pravnim odnosima da se i to riješi u skoroj budućnosti. Ovdje za što se tiče proširenja ove ceste, stvarno bi zahvalio je gradonačelniku i gradskom vijeću na osiguranim financijskim sredstvima. Jedno veliko hvala gosparu Ivanu Božidaru Ivanoviću koji nam je dao suglasnost za proširenje na svojoj privatnoj zemlji i u biti svim mještanima Bosanke, udrugi Bosanka i mjesnom odboru Bosanka, jer su svi oni odigrali ključni dio u dobivanju te suglasnosti za ovu cijelu priču s ovom cestom. Još 100 metara ceste treba se urediti, a zato se trenutno rješavaju imovinsko-pravni odnosi. Radovi na tom dijelu ceste trebali bi biti gotovi u listopadu, a Bosanka bi u međuvremenu trebala postati još bolje povezana s gradom. Stvar je da će konačno mjesto Bosanka dobiti i autobusnu liniju direktno Bosanka-grad, čime će zapravo u punini smisla riječi postati sastavni dio grada Dubrovnika. Naime, do sada su komunicirali preko druge općine. Također, poruka naravno i stanovnicima Brgata, njima se neće ništa u životu promijeniti što se tiče kvalitete povezanosti naselja Brgata sa gradom Dubrovnikom. Tako da i o tome vodimo računa. U ovaj projekt uloženo je oko pola milijuna eura s PDV-om. Riječ je o rezultatu zajedničkog truda mještana koji su već dugo tražili da se skretanje za Bosanku na neki način proširi. Parking je u Dubrovniku od jučer skuplji. Kako piše na stranicama Sanitata Dubrovnik, cijena korištenja usluge parkinga po satu u zoni 0 plaćat će se 10 eura. Prva i treća zona sada se plaća 1,30 € po satu, dok cijena druge zone iznosi 6,60 €. Za parking u Dubrovniku od početka svibnja potrebno je izdvojiti nešto više novaca. Travanjske cijene otišle su u prošlost, a prema dostupnim informacijama na internetskoj stranici Sanitata, za nultu zonu po satu se od sada treba izdvojiti 10 eura. Prva zona po satu košta 1,30 €, dok cijena druge zone iznosi 6,60 €. 1,30 €, toliko sada košta sat parkiranja u trećoj zoni. Usporedbe radi, još u travnju cijena parkinga na istoj zoni iznosila je manje od 1 eura. Točnije, tada se po satu plaćalo svega 70 centi, a na nove cijene osvrnuli su se i građani. U nas je stvarno preskupo, ali to se sve vadi na turizam, ovo ono, ali mi smo turisti cijelu godinu. Žao mi je što je to tako, ali ne znam.
ljudi ona, i ovako se ne može živjeti. Ne znam što bih rekao. Možda i jest malo puno. Nisu samo to zone skočile, su i ostali parkinzi, tako da čini mi se da je malo puno. A je li mislite da je u redu da nam cijene tako eskaliraju kad je pod sezona, sezona? Da ostane, tako da ne polici dolazi. Za 20 godina će svi Hrvati, što se kaže, izumrije ili bi u Njemačkoj. Tako ja idem autobusom, što se mene tiče, parking može poskupiti kako god, jer potražnja je. Pa naravno da je puno, ali evo kažem vam, nema na auto, ne vozim pa se ne brinem o parkingu, ali inače smatram da su poskupljenja inače. Sve je poskupilo, pa tako i parking. Više o ovoj temi pokušali smo doznati od direktorice Sanitata Klaudije Barčot, no na naše pozive nije odgovarala. A ono što se može vidjeti na stranicama Sanitata je da će trenutne cijene biti ovakve u sezoni, a u listopadu će biti jeftinija nulta i druga zona. Sat parkiranja u nultoj zoni u listopadu će koštati 5 eura i 30, dok će druga zona po satu koštati 2 eura i 70. Projekt Zaželi ide dalje. Zapošljava se 20 gerantodomaćica koje će se brinuti o 120 korisnika. Riječ je o europskom projektu kojeg provodi Centar za karijere mladih Dubrovnik. Za 2 tjedna će biti otvorene prijave, a evo uvjeta koje moraju zadovoljavati svi koji se žele prijaviti. Za njihovu dobrobit europski je projekt koji zapošljava gerantodomaćice ili domaćina za brigu o korisniku koji ne može sam obavljati kućanske poslove i treba pomoć oko nabavke hrane, čišćenja, pranja, glačanja i tome slično. Na 6 korisnika bit će zaposlena jedna gerontodomaćica, ističe predsjednik Centra za karijere mladih Marko Žmirak. Što se tiče samog natječaja za radno mjesto na navedenu poziciju, objavit ćemo ga, evo uskoro očekujem kroz 2 tjedna da ćemo objaviti natječaj. Prvo moramo pronaći korisnike da bi mogli objaviti natječaj. Potrebno je da je osoba zainteresirana za taj posao. Za razliku od prethodnih godine kad smo proveli isti projekt, ovog puta su uvjeti dosta jednostavni. Tako da se zaista na posao može prijaviti kogod želi. Nema nekih specifičnih uvjeta. Naravno, bitno je da je osoba prođe naš intervju, naše pismeno testiranje i da zaista bude zainteresirana za pomoć u lokalnoj zajednici. Potreba za ovakvom vrstom usluga jako je velika, kaže predsjednica Gradske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika Olga Murati. Broj korisnika o kojima će se brinuti 20 gerontodomaćica je 120. A je li to premala brojka u odnosu na sve potrebite, znaće se nakon što projekt krene, smatra Murati. Svakim danom mi se skoro pa svakim danom javljaju ljudi koji traže, mole pomoć, dolaze iz susjednih država te pomoći, međutim ono što čujem najčešće ljudi nisu zadovoljni ili su nepovjerljivi, što je opet logično, a što ne znači da je i tako, ali je činjenica da bi se zapošljavanjem gerontodomaćica uveliko poboljšao status ljudi koji ostaju u svom obiteljskom okruženju. Budući da se ovdje radi o poziciji gerontodomaćice, isključivo govorimo o poslovima koji spadaju u pomoć u kući, ne govorimo ovdje o njegovateljima, no svakako budući da smo otvorili naše učilište za obrazovanje odraslih pod nazivom Centar za karijere, svakako ćemo pružati i edukaciju za njegovatelje, stoga ovim putem mogu i pozvati sve one koji budu zainteresirani za navedenu edukaciju. Svakako će biti dodatan plus da svi oni koji imaju dodatnu kvalifikaciju njegovatelja mogu naravno obavljati poslove gerontodomaćice. U uvjetima natječaja i prijavi svi zainteresirani mogu se dodatno informirati na stranicama Centra za karijere mladih. U rubrici Na dnevnoj bazi razgovaramo sa profesoricom na Sveučilištu u Dubrovniku, Katijom Bakijom, koje je dom Marina Držića dodijelio priznanje za višegodišnju suradnju te promicanje lika i djela ovog velikog komediografa. Profesorica na Sveučilištu u Dubrovniku, Katija Bakija, dobitnica je posebnog priznanja doma Marina Držića za svoje uspjehe u istraživanju i promicanju lika i djela Marina Držića. Nama u dnevnoj bazi naravno pridružila se Katija Bakija, kojim putem još jednom čestitamo. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam lijepa i pozdrav svim vašim gledateljima. Ovo je nekako, oni koji prate vaš rad, ovo je nekako logičan jedan dio svega toga. Kakav je osjećaj dobiti ovo priznanje, pogotovo nakon tako uspješne suradnje?
Pa zapravo ste ispravno rekli, doista sam jako zadovoljna, a suradnja sa Domom Marina Držića, sa jednim malim muzejom, ali jednom ustanovom u kulturi grada Dubrovnika koji ima doista veliki značaj, je zaista za mene bila privilegija, ali i veliko zadovoljstvo. Naime, ne trebamo uvijek ponavljati u kojoj mjeri je Marin Držić, naš Vidra, značajan ne nama Dubrovčanima, nego u kontekstu uopće ne samo hrvatske kulture, nego i hrvatske književnosti. Tako da je Vidra uz Svetog Vlaha jedna od identitetskih odrednica grada i ja sam zaista sretna i počašćena što sam evo od 2017. kako je to lijepo ravnatelj i njegovi suradnici u domu pobrojili ovdje, tako da sam i ja sama bila iznenađena, imala prilike u puno projekata surađivati, ali ono što mi se čini ovom prilikom u nekoj svečanoj prigodi važnim istaknuti je to da je ta suradnja uvijek bila u jednom okružju, uvažavanja, poštovanja, u jednoj sjajnoj sinergiji izmjene mišljenja, gdje je zapravo jedan projekt proizlazio iz drugog, rađao drugi, jer smo zapravo stalno i mi sami u toj našoj suradnji rasli i razvijali se i širili zapravo i naše mogućnosti, a sve zapravo u skladu onoga što Marin Držić i njegov bogati i raznorodni opus zaslužuje. Među svim ovim projektima postoji li neki koji bi posebno izdvojili ili naglasili, koji je bio posebno uspješan i da vam je ostao u posebnom sjećanju? Da, znate da je to uvijek teško kao da pitate koje dijete ili ne znam najviše volite, međutim projekti su naravno ujedinjeni sa tim planetom Držić, ali su oni po mnogo čemu različiti. Radila sam i sa studentima i sa učenicima, radili smo projekte koji su bili vezani uz grad, ali i projekte koji su imali nekakvu inozemnu recepciju. Možda bih izdvojila ovu izložbu iz riznice hrvatske i europske književne kulturne baštine, gdje smo zapravo, posebice što smo sada u godini baštine, gdje smo zapravo predstavili izabrana djela iz bogate kolekcije bibliofila Kristijana Pambjankija, a ono što nam je važno, time smo pokazali zapravo mjesto hrvatske književnosti i hrvatske kulture na kulturnoj mapi Europe, i to upravo u Milanu, u biblioteci Braidense, gdje se i čuvaju prvi prvotisci Marina Držića, i to zaista evo sa velikim ponosom se mogu prisjetiti, a uvijek i s velikom radošću, dakako, da je zapravo bio veliki interes za tu izložbu koju smo u Milanu predstavljali sa imenom Marin Držić, hrvatski Šekspir, da nam je samo na, iako smo zapravo izlazili iz teškog razdoblja korone, ali da nam je samo za tu tiskovnu konferenciju bilo akreditirano preko 100 talijanskih novinara i bio je sjajan odjek u uopće talijanskoj javnosti i u medijima, i mogu reći da mi je to jedan od najzahtjevnijih, jedan od najtežih, ali možda i najdražih projekata, jer smo eto sa Držićem iskoračili, a znate, mi pripadamo malom narodu, malom jeziku, i onda sukladno, ne bi trebalo biti tako, ali i maloj književnosti, da je Držić pisao na nekom drugom jeziku, onda bi sigurno bio, njegova recepcija bi bila kao recepcija Šekspira ili Molijera, ali još uvijek nije tako, i evo, ako napravimo barem mali sićušni korak prema tome, onda ne samo ja, nego kuća, dom Marina Držića i svi njegovi djelatnici možemo biti zadovoljni. Evo samo još, ovdje su u domu izloženi prijevodi dijela Marina Držića na engleski. Je li to nekako sljedeći logični korak u cijeloj ovoj priči? Proširenje pozornice nekako i predstavljanje Držića još široj publici? Pa svakako, ja sam to isto često isticala, da samo ta ne izdavačka nego prevoditeljska djelatnost doma Marina Držića, jedne, ponavljam, male ustanove u kulturi grada Dubrovnika, radi
posao možda koji ne rade neke velike izdavačke kuće u Hrvatskoj. Dakle, upravo zahvaljujući Domu Marina Držića, engleska, zapravo čitateljska publika engleskog govornog područja koje je najveće, može zahvaliti i cjeloviti prijevod Dunda Maroja, onda i novele od Stanca, tu je i prijevod skupa na francuski i koliko znam i pratim, neće se na tome stati, a ponavljam, za jednu malu književnost, jedan mali jezik, onda je prevođenje na svjetske jezike jednostavno pravi put afirmacije, potvrde naše književnosti i naše kulture. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Priča o Marinu Držiću sigurno će se još nastaviti, a Dom Marina Držića uvijek je otvoren. Mi se vraćamo našim vijestima. A o suradnji s Katijom Bakijom te važnim međunarodnim suradnjama više nam je rekao i ravnatelj Doma Marina Držića, Nikša Matić. A evo, upravo na današnji dan, 1567. godine, umro naš najveći hrvatski komediograf, Marin Držić, koji je zadužio ne samo hrvatsku, nego i evropsku komediografiju. Ponosni smo što ustanova u kulturi grada Dubrovnika, Dom Marina Držića, upravo na današnji dan je zbog višegodišnje suradnje dodijelila priznanje Doma Marina Držića upravo za projekte suradnje sa našom ustanovom. Onih zaslužnih pojedinaca među kojima se posebno istaknula od 2017. godine traje intenzivna suradnja sa izvanrednom profesoricom, doktoricom znanosti Katija Bakije sa Sveučilišta u Dubrovnika i naše ustanove, bilo da se radi o izdavačkim projektima, bilo da se radi projektima edukativne naravi, međunarodnim projektima, od kojih posebno izdvajamo vrlo uspješnu izložbu 2021. godine, nakon što smo izašli iz onih zlih vremena pandemije koronavirusa, do Marina Držića, gdje je autorica izložbe profesorica Bakija. Mi idemo u Milano, u nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu Braidense, gdje se čuvaju i trajno su pohranjena Držićeva djela, jedini sačuvani primjerci na svijetu, prvotisci iz 1551. godine. Mi otvaramo izložbu Marin Držić, hrvatski Šekspir. Ta izložba je zaista pobudila ogromno zanimanje talijanske kulturne javnosti, kao i medija. Preko 100 novinara je bilo akreditirano za tu izložbu. Upravo takvi projekti međunarodne suradnje jesu afirmacija hrvatske kulture kroz našeg najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića. U posljednjih godinu dana u Dubrovniku sve su češće energetske obnove, kako stambenih zgrada, tako i obiteljskih kuća, ali i škola. Uskoro započinju radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Marina Držića, a što sve obuhvaćaju radovi, donosimo u prilogu. Gradu Dubrovniku dodijelit će se sredstva u okviru poziva na dostavu projektnih prijedloga energetska obnova zgrada javnog sektora za energetsku obnovu osnovne škole Marina Držića, škole s posebnim programom. Evo, jako smo sretni što je projekt odobren, jer to zaista puno znači i za učenike i učitelje u školi. A ono što se predviđa projektom jest, između ostaloga, da ne navodim sve, jest izvedba toplinske izolacije, vanjskih zidova i krovišta, zamjena postojeće solarije novom, zamjena postojeće kotla na lož ulje za grijanje, dizalicom topline zrak voda, zamjena postojeće rasvjete novom i zaista još toga, tako da mislim da će ovo sve stvarno pridonijeti ljepšem i kvalitetnijem boravku učenika i djelatnika u prostoru škole, koja je izgrađena 1985. i zaista joj je prijeko potrebna obnova. Tri su škole dosad potpuno energetski obnovljene. Radovi na obnovi osnovne škole Marina Držića započet će s krajem školske godine te bi trebali trajati do početka nove. Pa najveći su izazovi u tome, u samom trajanju radova. Znate da nastavna godina traje od rujna do lipnja, tako da smo zapravo ograničeni na te ljetne mjesece u kojima se može raditi. Sama izvedba energetske obnove bi, ja se nadam, trebala biti gotova u roku od 3 mjeseca.
tako da ćemo se uspjeti snaći za sljedeće ljetne praznike, znači do godine. To bih navela kao eto, jedan od najvećih izazova. Znači samo vremensko, znači trajanje radova. Uz energetsku obnovu škola u posljednjih 6 godina grad Dubrovnik je sufinancirao izrade projektne dokumentacije za energetsku obnovu za 33 zgrade. Pa dakle, grad je kao i kod prijašnjih energetskih obnova, ne samo obiteljskih kuća, već više stambenih zgrada, bio partner. Podsjetit ću, objekti na Batali su se izgradili, odnosno rekonstruirali, uredili, zahvaljujući i gradskim sredstvima. Znači, sada je značajan dio objekata dobio suglasnost od strane europskih fondova. Oni moraju riješiti naravno pitanje kreditiranja, grad onda u konačnici rješava preostali dio, tako da smo mi partneri bili i bit ćemo i dalje za navedene projekte. U tijeku je javni poziv koji traje do kraja godine za sufinanciranje dokumentacije za energetsku obnovu više stambenih zgrada. Objavljen je javni poziv za sufinanciranje troškova nabave, instaliranja i ugradnje opreme fotonaponskih sunčevih modula u obiteljskim kućama na području grada Dubrovnika koji traje do 15. listopada. Sada kada obnova kipa Svetog Vlaha po više vanjskih vrata otpila traje već neko vrijeme, provjerili smo u kojoj su fazi radovi te kako građani komentiraju postavljene skele na ulazu u grad. Još sredinom travnja započeli su radovi na obnovi kipa Svetog Vlaha na vratima otpila. Od tada se povećao broj turista u gradu, a dodan je i konop koji određuje smjer kretanja turista, što dodatno stvara gužve pri ulazu na Stradun. Smetali građanima obnova kipa? Mislim, znam da se moraju neke stvari rekonstruirati, popraviti, ali možda i nije vrijeme. Jer počela je sezona i možda je stvarno malo neugledno za strance i za goste. A ne znamo će to stalno ostati tu, ili, ali ako se mora radi, mora se za Boga. Nije baš upadljivo, ali evo i ovo, evo nisam ni vidjela ove. Da, tiče se ovih ovdje radova. Ovih, pa dobro, možda, ne znam, valjda će brzo završiti. Pa šta znam. Pa dobro, moglo je da se završi, do sad i ovako je gužva na ulazu, još ti radovi. Kad idemo na posao, guramo se s turistima. Bi se složio sa njom, ali to je trenutno, mislim da će to biti gotovo za jedno mjesec, dva. Znači, naravno sve okej da bude, za sad samo ima probleme kad dođu one turističke grupe, to je guranje, mi tipa kasnimo na posao ponekad i to je jedini problem trenutno. Iz Društva prijatelja Dubrovačke starine nadaju se kako će se radovi na obnovi Svetog Vlaha brzo završiti, kako bi špica sezone ipak protekla bez skela i ograda. Nije se moglo početi prije jer smo čekali sva odobrenja, a morali smo sad početi. Zašto? Jednostavno, kip Svetog Vlaha poviše pila, na ulaz od pila je toliko oštećen da je čak sad postala i prijetnja da se dio kipa odlomi i ugrozi prolaznike. Prema tome moralo se sad pristupiti, nije nikakav problem da se narušavaju vizure jer planiramo da ćemo kompletno sve završiti u sljedeća 2 mjeseca. Rok je 60 dana ukoliko ne bude nekih nenadanih situacija koje bi usporile radove, kako bi mnoštvo turista moglo u potpunosti uživati u ljepotama grada. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Sutra 3. svibnja bez struje će biti korisnici trafostanice Vodovod 3 i trafostanice Manja Vinka na Korčuli od 9 do 14. Zbog radova na vodoopskrbnoj mreži 3. svibnja bez vode će biti dio Privažne ulice, od ulice Gornji Kono do ulice Pera Bakića te Kunska ulica i dio ulice Generala Janka Bobetka, od Kunske ulice do ulice Mehmedalije Dizdara od 8.30 do 12.30. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Od 1. svibnja dijelu hrvatskih građana diže se plaća za 17%. Više u poslovnim vijestima. Od 1. svibnja povećanje minimalnih osnovnih plaća od prosječno 17% za temeljna ugostiteljska zanimanja koje su ugovorili socijalni partneri u turizmu proširuje se na sve poslodavce i radnike u Republici Hrvatskoj u djelatnostima pružanja smještaja te pripreme i usluživanja hrane. Rezultat je to odluke o proširenju primjene novog kolektivnog ugovora ugostiteljstva koju je donijelo Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Povećanje osnovnih bruto plaća bez dodataka zaposlenih u ugostiteljstvu dogovoreno je u 4. razredu prema složenosti poslova, od najnižeg povećanja od 11% do najvišeg od 20%.
Tako je za prva dva razreda koji se odnose na čistačice, spremačice, servire, portire, nosače prtljage, odnosno sobarice, pomoćne konobare, pomoćne kuhare, pomoćne recepcionere, pomoćne slastičare i slično, dogovoreno povećanje bruto plaće za 20%, te iznosi 840, odnosno 850 eura. Za konobare, kuhare, slastičare, recepcionere ugovoren je iznos od 880 eura, povećanje od 16%, a za konobare specijaliste, kuhare specijaliste i slične povećanje minimalne bruto plaće za 11%, te ista iznosi 980 eura. Nestabilne vremenske prilike nastavit će se i sutra. Više u vremenskoj prognozi. Promjenjivo oblačno uz sunčana razdoblja te nestabilno, mjestimice kiša te lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom osobito od sredine dana. Na Jadranu umjereno do jako jugo, poslijepodne naglo u okretanju na jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 16 i 22 Celzijeva stupnja. Župa Dubrovačka i Gruda mjerili su 19, Cavtat, Lapad, Gorica, Gruž i Mokošica 20 Celzijevih stupnjeva. Na Mljetu je izmjereno 18, Kočula, Lastovo, Trsteno i Ston imali su 20, a Ploče i Metković 22 Celzijeva stupnja. Sutra i dalje je promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom i pljuskovima koji ponegdje mogu biti i jače izraženi. Puhat će sjeverozapadni vjetar, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 13 do 18 Celzijevih stupnjeva. Nestabilna atmosfera kod meteoropata i kroničnih bolesnika može utjecati na raspoloženje i razdražljivost. Uz promjenjivo i nestabilno vrijeme, meteoropati mogu patiti od glavobolje i bolova na mjestima ranih ozljeda. Ipak uz povremena sunčana razdoblja, tegobe su se nešto lakše podnosile. Večeras u 20 sati u programu Libertas televizije ne propustite novu epizodu emisije Uz ulicu niz ulicu. Evo koga je Boris Njavro ovog puta ugostio. Dakle, čeljadi draga, 2. svibnja, nakon što proslavite praznik rada, pojedete janjetinu, grah ili šta li već i družite se lijepo s ljudima, dan iza, evo nas kod vas, Uz ulicu niz ulicu. Lijepa priča opet o gradu, ne idem iz Zidina i dovodim ovaj put u vaše domove jednu gromadu, moralnu, duhovnu, ljudsku i kako sve ne, naš i vaš gost je Nikša Hrdalo. Nikša, dragi, bit će kaznjen. Dobar ti dan. Bit će kaznjen u toj emisiji, jel važi? Pa slažemo se, nećemo veliki radi gledatelja, ali hoćemo nešto malo. Da ne polude doma, da ne kažu nešto drugo. Vidimo se ljudi u četvrtak, 2. svibnja, 20 sati, Libertas TV, adio. A evo i što nam je Olga Murati pripremila ovaj tjedan u emisiji Za umirovljenike zajedno od 21 sat. Dragi gledatelji, ovo tjedno je emisiji zajedno. Moja gošća je magistrica farmacije Marina Svilokos, ravnateljica ljekarni Dubrovnik. Govorit ćemo o ulozi farmaceuta u očuvanju našeg zdravlja, ali pogodnostima koje ljekarne Dubrovnik pružaju svim korisnicima, nadasve umirovljenicima. Zato nas gledajte i hvala vam lijepa. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite i dalje uz naš program i odmah nakon vijesti pratite dnevnik N1 televizije. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenja.